evo danas ovdje svečano se sjećamo svega onoga što je prvenstveno armija Republike Bosne i Hercegovine učinila za ovaj narod Bosne i Hercegovine, za slobodu u kojoj danas živimo. Stoga ponosno možemo poručiti da uloga armije Bosne i Hercegovine i svih zlatnih Ljiljana je bila nemjerljiva u odbrani od agresije, i na to svi građani i oni koji ovu zemlju vole trebaju biti ponosni, posebno generacije koje dolaze. Da nije bilo ove pošasti pandemije, mi bismo danas bili u Mostaru, kako inače imamo svoje po protokolu druženje svakog 9. maja, ali evo i s ovog mjesta dakle čestitamo svim građanima i želimo da i dalje žive u slobodi za koju smo se izborili.